Ovo je snimak koji je navodno nastao prije otprilike 2 mjeseca, a prethodnih dana se pojavio na društvenim mrežama. Na snimku 2 dječaka uznemiravaju trećeg, a incident je nastao u 2. srednjoj školi Cazin. Međutim, iz MUP-a su nam rekli da se ovaj incident ne može okarakterizirati kao vršnjačko nasilje jer nije bilo kontinuiteta. U tome trenutku mi ne možemo još potvrditi da se radi o vršnjačkom nasilju. Snimak koji je objavljen na društvenim mrežama je nastao prije više od 2 mjeseca. I u ovom slučaju se radi o jednom izolovanom incidentu. Policija je, naravno, na terenu, kontaktuje sa svim vinovnicima ovoga događaja. Uz video objavljene su i brojne neistine, među kojima i to da je riječ o autističnom djetetu, zbog čega se na društvenim mrežama pozivalo na nasilje. Igralo se na kartu emocije, pa je kazano da je učenik koji je žrtva prema onom tamo vršnjačkog nasilja, da je autistično dijete i dijete sa poteškoćama u razvoju, što nije tačno. Kako i na koji način situacija sa pandemijom koronavirusa utiče na djecu? Stručnjaci smatraju da ostavlja velike posljedice na mentalno zdravlje djece i na sve negativne pojavne oblike ponašanja. S pandemijom se došlo u situaciju da se moraju mijenjati i porodične i sve ostale životne navike, što je jako stresno i za prosvjetne radnike, i za porodicu, i za djecu. Nekako je sad ta i pandemija izazvala još veću frustraciju jer nemaju izbora, nemaju izlaska, nemaju druženja, ukinuti su socijalni kontakti. I onda kad se nađu u takvoj situaciji, kao da su zaboravili kako je to biti jedan s drugim. Savjet svima nama jeste da pokušamo sve naše nastavne sadržaje, sve naše svakodnevne obaveze koje imamo prema našim nastavnim planima i programima da smanjimo, a da pojačamo ovu socijalnu interakciju, da radimo sa učenicima, da ih pripremamo za život malo drugačiji nego što je to bio prije pandemije. Mentalno zdravlje je zaista narušeno. Mentalno zdravlje djece je u ovom vremenu zaista narušeno. Zbog toga se svi moraju uključiti i usmjeriti svoju energiju kako bi kod mladih pokušali razvijati društvene komponente koje su važne za život, a samim tim ne dozvoliti da dođe do nemilih scena kakvim smo svjedočili prethodnih dana, smatraju stručnjaci.